Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ako volite starinske i provjerene recepte iz bilježnica naših mama i baka, danas imam jedan upravo takav. Preukusna bijela pita pomalo izgleda kao svijetla verzija popularne mađarice, a savršena je za sve svečane prigode. Za kore trebamo glatko brašno, maslac ili margarin, jaje, šećer u prahu, prašak za pecivo i kiselo vrhnje. Kremu ćemo izraditi od mlijeka, glatkog brašna, šećera u prahu, vanilin šećera te maslaca ili margarina, a sve ćemo ukrasiti s bijelom čokoladom. Ako ste prvi put na našem kanalu, besplatno se prijavite i odaberite zvonce kako bi bili na vrijeme obaviješteni o novim receptima. U veliku posudu sipat ćemo brašno i prašak za pecivo, pa ubaciti šećer u prahu, te narezati maslac ili margarin. Razbit ćemo jaje i istući ga, te ubaciti u posudu sa sastojcima. Na kraju još treba dodati kiselo vrhnje, pa rukama zamjesiti glatko tijesto. Od tijesta treba formirati kuglu, prebaciti ga na prozirnu foliju, zamotati i stisnuti zrak, te staviti u frižider na pola sata. Nakon pola sata izvagat ćemo tijesto, podijeliti ga na 3 jednaka dijela i formirati 3 manje kugle. Od papira za pečenje iskrojit ću kalup u kojem ćemo razvaljati kore. Ravnalom i olovkom odredit ću kalupe koji su kod mene dimenzija 21 x 32 cm, što sam odredila prema veličini pleha u kojem će se peći. Preokrenut ću papir te višak presavinuti tako da je strana papira po kojoj se crtalo s vanjske strane. Isto ću napraviti i s druge strane, a zatim ću savinuti i ove rubove i to također s obje strane. Otvorit ću papirnati kalup, pa u sredinu staviti trećinu tijesta i lagano ga pritisnuti prstima. Zatvorit ćemo kalup, te oprezno valjkom razvaljati tanku koru do svih rubova. Kako biste dobili ravne rubove, višak tijesta vratite unutar kalupa, ponovo ga prekrite i nastavite valjati. Možete vidjeti kako smo dobili lijepu pravilnu koru, koju ću još vrlo lagano zagladiti kako bi bila što ravnija. Kora se peče na preokrenutom protvanu u zagrijanoj pečnici na 170 stupnjeva 10 minuta. Kora je pečena i kao što možete vidjeti, treba ostati svjetla. Na isti način ćemo napraviti i preostale 2 kore. Dok se kore hlade, treba izraditi kremu. U posudi s brašnom dodat ćemo šećer u prahu, kao i vanilin šećer, te ih pomiješati. Dodajemo 20 žlica mlijeka, pa ćemo sve dobro izmiješati da smjesa nema grudica. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati i kad zavrije mičemo ga sa strane.
Zatim u mlijeko sipamo pripremljenu smjesu koju treba promiješati i vratiti na vatru. Pjenjačom cijelo vrijeme miješamo i kuhamo na vatri dok se krema zgusne. Skuhanu kremu treba maknuti sa strane pa je pokriti prozirnom folijom da se ne stvori korica. Ako nemate prozirnu foliju, promiješajte kremu s vremena na vrijeme dok se hladi. Zatim ćemo u posudi za miksanje smiksati margarin ili maslac sobne temperature. Dodavat ćemo mu po 3 do 4 žlice ohlađene kreme i svaki put sve dobro izraditi mikserom. Izrađenu kremu treba podijeliti na 2 jednaka dijela. Na podlogu ćemo vrlo oprezno staviti prvu koru i to tako da strana koja je bila zalijepljena za papir ide prema dolje. Nanijet ćemo prvu polovicu kreme te je rasporediti. Kremu zatim prekrivamo s drugom korom pa na nju treba staviti drugu polovicu kreme i dobro je izravnati. Sve ćemo prekriti sa zadnjom korom, a kako bi je što preciznije stavila, spustit ću je s daske. Koru ću oprezno pritisnuti prstima, a na kraju ćemo kolač opteretiti s gornje strane da se kore bolje spoje s kremom. Sve treba ostaviti preko noći u frižideru da se dobro ohladi. Sutradan na pari treba otopiti bijelu čokoladu te s njom ukrasiti ohlađenu pitu. Vraćamo pitu u frižider da se čokolada stvrdne na sat vremena. Prije rezanja sa svih strana nožem treba odrezati rubove pite kako bi dobili pravilne komade. Režite ih na proizvoljnu veličinu, a meni su najljepše kad su lagano duguljaste. Bijela pita jedan je od ponajboljih tradicionalnih kolača predivnog okusa, a svojim potpuno svijetlim izgledom izdvojit će se u ponudi bilo kojeg blagdanskog stola. Prozračan okus i fina aroma vanilije sigurno će vas osvojiti, a mnoge i podsjetiti na kolače koje smo voljeli u djetinjstvu. Ako vam se dopao ovaj recept, dajte nam like i zapratite nas, te nam ostavite komentar ispod videa. Sve naše recepte potražite na web stranici receptura.com. Bye!